Zdravo, zdravo, dragi moji. Dobrodošli nazad na moj kanal. Veliki pozdrav. Zgodni glumac Halil Ibrahim Džejhan sprema se da uđe u ljeto uz bombašku pjesmu. Kada je Halil Ibrahim Džejhan u intervjuima upitan o njegovom projektu, Halil Ibrahim je rekao da nikada neće odustati od muzike i da će za muziku uvijek biti mjesta u njegovom životu. Čak je najavio da će napraviti pjesmu prije ljetne sezone. Halil Ibrahim Džejhan je nedavno otpjevao svoje stare pjesme. Halil Ibrahim, koji je oduševio svoje obožavatelje, nije lišio dobre vijesti o svojoj novoj pjesmi. On je najavio da će njegova nova predstava biti animirana i da će je predstaviti svojim fanovima nakon finala sezone Emaneta. Postoji li izvještaj da planira muzički spot za pjesmu sa Silom Turkoglu? Da vidimo da li će naša zgodni glumac uspjeti da pokaže serijski uspjeh i na muzičkom tržištu. Veliki pozdrav!